Ako je vjerovati istraživanjima, mladi u Hrvatskoj u spolne odnose stupaju u prosjeku sa 17 godina. No neovisno jeste li već imali spolni odnos ili ne, važno je znati da vas na to nitko nema pravo prisiliti, a isto tako ni vi nemate pravo prisiliti drugu osobu. Tako je, istina. Možda imate osjećaj da vaši roditelji i učitelji izbjegavaju temu o seksu i da nekako hodaju oko nje ko mačka oko vruće kaše. Ali to je krivo, tu temu ne smijemo izbjegavati, nego moramo o njoj pričati. I zato mi danas pričamo ovdje o pristanku na seks. Htjelo to društvo priznati ili ne, mladi razmišljaju o seksu, a neki se čak i seksaju. No ono što je dužnost odraslih nije da vam odnos zabrane, nego da vas o svemu lijepo informiraju, tako da bi svaki vaš odnos bio ugodan i što je još važnije siguran za vas i vašu partnericu ili partnera. A da bi seks bio ugodan, on u prvom redu mora biti konsenzualan. To jest oboje dakle morate biti u redu s tim i dati svoj pristanak. Čini se jasno, no granice ipak zbunjuju mnoge. Na primjer, rekla je da hoće, ali se predomislila. Bila je pripita, nešto se smješkala, nije rekla ne. Možda je rekla ne, tako da bi ja forsirao kako bi ispao frajer. Cura kaže ne, a misli da. Već smo počeli seks i onda je ona shvatila da možda ne bi, da se nečka. Mislim, šta ak se nečka? Vjerojatno ste se susreli sa barem nekim od ovih pitanja ili komentara, ali pitanje pristanka na spolni odnos stvarno nije nešto gdje možemo govoriti kao pa rekla je, rekla je ne, ali je li ona doista mislila ne? Ako vam bugarski nije materinji jezik, nema nikakvog razloga da miješate da sa ne. Svaka osoba ima pravo odlučivati o vlastitom tijelu i ako kaže ne, nitko, ali baš nitko ne može tumačiti da je zapravo mislila ili rekla da. Istraživanje Centra za edukaciju, savjetovanje i istraživanje, provedeno među srednjoškolcima i srednjoškolkama, pokazalo je da 23% mladih poznaje par u kojem mladić prisiljava djevojku na seksualni čin koji ona ne želi. Istraživanje je također pokazalo da postoji i uvjerenje da djevojke bi trebale spavati sa mladićem koji ih je poveo van na spoj i potrošio novce na njih. No, trebate znati da korištenje raznoraznih ucjena, suptilnog pritiska, prijetnja da će vas partner ili partnerica ostaviti, to sve predstavlja u biti nasilje, a to je nešto što mi ne toleriramo, ne bi trebali tolerirati. Isto tako, razlog za pristanak na seksualni odnos ne može biti činjenica da je većina vaših vršnjaka ili vršnjakinja već imala seksualni odnos ili iskustvo i da vas nagovaraju da učinite isto. Odluka je na vama, isključivo i samo na vama. Ključno je da sa svojim partnerom ili partnericom razgovarate o svojim željama. Ako ju pitate, na primjer, želi li u kino i ako partner ili partnerica kaže ne, pretpostavljam da nećete odvući onda tu osobu u kino. Isto tako o seksu moramo razgovarati. Bitno je da ste oboje spremni i ako netko nije siguran, da jednostavno stanete i uzmete si vremena dok jedna i druga strana nisu 100% uvjerene u to. Čak, i ako ste već rekli da, uvijek se možete predomisliti. I ako je seksualni odnos već započeo, vi uvijek možete reći da vam više ne odgovara. I pazite sad, osoba pod utjecajem alkohola ili droga nije u stanju dati pristanak, jer nije u stanju stajati iza svoje odluke. Ako kaže da, pa čak evo i da skine odjeću, izgleda kao da je apsolutno za, nije. Jer nije u stanju svijesti kada može dati pristanak. Točno. Da bi osoba bila sposobna pristati na seks, mora biti svjesna svih potencijalnih posljedica takvog čina. Mora znati o čemu služi kontracepcija, kako se zaštititi od spolno prenosivih bolesti i u konačnici od neželjene trudnoće. Pristanak na seksualni odnos ili bilo kakvu seksualnu akciju znači da su osobe uključene u proces svjesne u što se upuštaju i da vode računa jedna o drugoj, odnosno o njihovim željama, potrebama i osjećajima. Svi i sve imamo odgovornost da poštujemo pravo druge osobe da pristanak da ili da ga uskrati. Ako je osoba u subotu bila voljna, možda u ponedjeljak neće biti i to je skroz ok.
U slučaju da vas netko prisiljava na seksualni čin, najbolje bi bilo da nazovete SOS telefon ili savjetovališta koja se bave mladima koji su iskusili seksualno nasilje. Sumirajmo. Ne uvijek znači ne. Ukoliko osoba nije jasno i glasno pristala na odnos s vama, to znači da odnosa nema, niti bilo kakve druge akcije. Ukoliko nisi siguran ili sigurna što osoba želi, pitaj i poštuj odgovor koji dobiješ. Hoćeš sa mnom?